Poštovani gledatelji, dobrodošli u Život i zemlju. I ovaj vam tjedan prvo donosimo dobre vijesti. Naime, 15. veljače objavljen je natječaj za poljoprivrednike koji se bave biljnom proizvodnjom vrijedan čak 360 milijuna kuna. U nastavku ćete saznati tko se i kako može i prijaviti na natječaj. Nakon dobrih vijesti slijedi priča o ozbiljnom problemu koji muči hrvatske, ali i svjetske vinogradare. Riječ je naravno o zlatnoj žutici vinove loze. Za kraj donosimo vam i dojmove s ovogodišnjeg Međunarodnog sajma poduzetništva, obrtništva i poljoprivrede u Virovitici. Na red za povlačenje sredstava iz europskih fondova napokon su došli i poljoprivrednici koji se bave biljnom proizvodnjom. Po prvi puta od ulaska Hrvatske u Europsku uniju raspisan je natječaj isključivo za njih, čime im je osigurano čak 360 milijuna kuna nepovratnih sredstava. Do kada će natječaj trajati i tko se na njega može prijaviti, saznaćete u minutama koje slijede. Do sada su prioritet bili voćari i stočari, ali svoj red napokon su dočekali i ostali poljoprivredni sektori za koje do sada nisu raspisivani natječaji namijenjeni isključivo njima. Ukupno 360 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz programa ruralnog razvoja stoji na raspolaganju različitim poljoprivrednim proizvođačima. Natječaj koji smo otvorili prošli četvrtak namijenjen je biljnoj proizvodnji, odnosno svim onim sektorima koji nisu bili pokriveni natječajem u prethodnoj godini. Znači, ako znamo da su prije toga prioritet bili voćari i stočari, ovaj natječaj bi trebao pokriti sve one koji time nisu bili pokriveni. Natječaj je vrijedan oko 360, odnosno 360 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz programa ruralnog razvoja, a indikativne alokacije za pojedine sektore su, dakle, 70 milijuna kuna za sektor proizvodnje šećerne repe, 70 milijuna kuna za vinogradare, 200 milijuna kuna za sve ostalo ratarstvo i 20 milijuna kuna za cvjećarstvo, odnosno za proizvodnju cvijeća i ukrasnog bilja. Cilj ovog natječaja podizanje je konkurentnosti i stvaranje dodane vrijednosti u biljnoj proizvodnji. To znači da će poljoprivrednici koji uspiju doći do sredstava moći ulagati u kupnju nove opreme, izgradnju skladišta ili zasađivanje novih nasada, ovisno o potrebama. Prihvatljivost aktivnosti, odnosno troškovi u projektu, mogu ići od izgradnje do mehanizacije, ali kao što sam već i rekao, ovaj natječaj kako je sastavljen, pretpostavljamo da će uglavnom ići na kupovinu mehanizacije. Također u ovom natječaju po prvi puta nakon 2015. godine dozvoljavamo zajedničke projekte po nešto drugačijim uvjetima nego što su to bili 2015. godine, da bismo izbjegli one situacije koje su nam se događale kao manipulacije u prvom natječaju, znači projekti gdje su dvije firme istog vlasnika sudjelovale u zajedničkom projektu, to u ovom natječaju nije moguće. Iz Ministarstva poljoprivrede ističu kako su uvjeti prijave slični kao i do sada. Uvjeti su gotovo jednaki kao i kod prošlog natječaja, odnosno kod prvog natječaja iz nove serije natječaja prošle godine. To znači minimalno godinu dana u upisniku, poslovanje ne kraće od dvije godine, jer u slučaju da je kraće od dvije godine smatra se početnikom i onda može pristupiti do maksimalno 100.000 eura potpore. Ne smije imati dugovanja prema državi korisnik, znači mora imati podmirene obveze, ne smije biti u blokadi u posljednjih 6 mjeseci duže od 30 dana i to su uglavnom neki osnovni uvjeti za prihvatljivost korisnika. Uz tek jednu manju razliku od dosadašnjih natječaja. Jedina novost koju smo uveli je znači ograničenje iznosa potpore na zbroj ukupnog trogodišnjeg prihoda OPG-a ili trgovačkog društva, odnosno poljoprivrednog gospodarstva, da bismo opet izbjegli situaciju da izdajemo odluke o dodjeli sredstava, a da korisnici ne mogu započeti takve investicije ili ih nijedna banka ne bi pratila. Znači, banka sigurno neće dodijeliti kredit od nekoliko milijuna kuna za poduzeće ili poljoprivredno gospodarstvo koje
u svom poslovanju ne može prikazati otplatu tog kredita. Za prikupljanje dokumentacije ostalo je još dosta vremena jer će se prijave početi prikupljati 15. ožujka, a za sve zainteresirane poljoprivrednike bit će organizirane i informativne radionice diljem Hrvatske. Informativne radionice kreću već ovaj tjedan. Nastavit će se do onog trenutka do kada će biti potrebno, do kada će biti interes. Recimo za radionicu u Osijeku ovaj tjedan imamo već, odnosno zatvorili smo prijave, te ćemo organizirati i drugu radionicu, je interes toliko velik. Nakon toga idu Bjelovar, Split, Zagreb i Poreč, a vidjet ćemo, kažem, nakon toga koliko ćemo morati još radionice eventualno organizirati. Zlatna žutica, opasna bolest vinove loze, u Hrvatskoj se prvi puta pojavila prije 9 godina. Iako je prošla godina, prema ocjenama Zavoda za vinarstvo, ocjenjena kao jako dobra vinogradarska godina, zlatna žutica u pojedinim je županijama učinila svoje. Zbog bolesti je propisano krčenje 100 hektara vinograda. Sve što trebate znati o ovoj bolesti pogledajte u sljedećoj priči. Zlatna žutica slovi kao najopasnija bolest vinove loze u Europi. Prema podacima Ministarstva poljoprivrede, s ciljem suzbijanja ove opake bolesti, prošle je godine propisano krčenje čak 100 hektara vinograda. Iz poljoprivredne savjetodavne službe navode kako bolest u Brodsko-posavskoj županiji još uvijek nije potvrđena, a da bi tako i ostalo, nužno ju je što bolje upoznati. Simptomi na vinovoj lozi su, znači, specifični u tome da se list vinove loze uvija od lica prema naličju i tvori takozvani kopljasti izgled. Kod bijelih sorti list žuti, a kod crvenih sorti list crveni. Mladice ostaju zelene, ne odrvenjavaju i takve ulaze u zimu i onda dolazi do smrzavanja. Nešto kasnije, simptomi koji se vide na bobicama, odnosno na samim grozovima, je da se grozić ili djelomično ili u potpunosti suše, dolazi do propadanja grožđa, prinosa i trsa cijelog. Ono što je specifično za zlatnu žuticu vinove loze je da jednom kad je trs zaražen, trenutno ne postoji način izlječenja. Znači, jednom kad je zaražen, jedino što možete iskrčiti, maknuti zaražen trs iz vinograda. Tamo gdje je raširena, došlo je do krčenja, da li dijelova, da li cijelih vinograda. Zaraženom trsu nema pomoći. To i predstavlja najveći problem jer se tada mora pristupiti krčenju vinograda. Širenje bolesti i razvijanje epidemija uzrokuje kukac. Trenutno njen jedini poznati vektor je američki cvrčak. Mali kukac, svega pola centimetra, maksimalno pola centimetra velik. Iznimno je brz, iznimno je prenosan. I on sa zaraženih biljaka prenosi na zdrave biljke fitoplazmu koja je uzročnik zlatne žutice vinove loze. Znači, jedina mogućnost sprječavanja bolesti je spriječiti da se ona pojavi. Ukoliko se pojavila, mora se ići na krčenje. Ovisno o tome koliko je bolest zahvatila, krči se ili djelomično ili cijeli vinograd. Njeno, znači, sprječavanje je isključivo preventivno i to suzbijanjem njenog vektora američkog cvrčka. Njegovo suzbijanje se provodi kroz 2, odnosno 3 tretiranja, ovisno o njegovoj pojavi. Zbog čega važnu ulogu u vinogradima imaju ljepljive žute ploče. Žute ploče se postavljaju u 6. mjesecu kada počinje praćenje američkog cvrčka. Postavljaju se ploče i prati se brojnost, odnosno pojava američkog cvrčka. Ukoliko se primijeti 4 i više odraslih oblika na žutoj ploči, pristupa se tretiranju. Prvo tretiranje ide u lipnju, polovicom lipnja. Drugo tretiranje je 2 tjedna iza toga, nekako početkom srpnja, a ukoliko se uoče 4 i više jedinke i tokom srpnja, po jednoj ploči tjedno, pristupa se i trećem tretiranju. Znači, jedina mogućnost sprječavanja je preventivno reagiranje. Spriječiti da se bolest pojavi, ukoliko se pojavi, spriječiti da se raširi. No dok se tretiranje obavlja ljeti, edukacija traje cijele godine, jer jedini način borbe protiv bolesti ostaje dobra informiranost.
Što se tiče Brodsko-posavske županije, još uvijek nije potvrđena bolest, što je velika sreća. Znači, ulažemo veliki trud i u pregled i u postavljanje žutih ploča i u tretiranje američkog svrčka da se ne bi pojavila. Bolest se jako brzo širi i do kraja 2016. godine zabilježena je u Istarskoj, u Međimurskoj, u Sisačko-moslavačkoj, u Bjelovarskoj, u Iloku, odnosno Vukovarskoj, svagdje. Znači, jako nam je blizu i iz tog razloga je i Ministarstvo poljoprivrede donijelo naredbu o sprječavanju širenja, jer je iznimno opasna. Vinogradi gdje god se pojavila su iskrčeni, 5 godina imate, nije zabrano, ali 5 godina se ne bi smjelo saditi na isto područje, jer ona se može ponovno javiti, tako da jednom kad dođe, veliki je problem. Drago mi je da ljudi reagiraju na ovo što smo uputili i edukacijama i svime. Svi dolaze sa nekakvom, joj, uočili su simptome, ali možemo doći pogledati što se događa, joj, postavili su žute ploče, ali možemo doći pregledati ima li cvrčka. Tako da poljoprivrednici su shvatili ozbiljno ovaj problem. Nije još došlo do svih poljoprivrednika, pa evo, trudimo se, znači, doslovno doći do svakog ko posjeduje, pa i 2 trsa vinove loze, da dođe, posluša, da bude educiran i da može potražiti dodatnu stručnu pomoć kad mu to bude potrebno. Često se ističe i kako bolest nije problem samo velikih vinogradara, nego i onih koji se vinogradarstvom bave iz hobija. Iz Ministarstva poljoprivrede procjenjuju da se krčenjem gubi oko 40 do 50 tisuća kuna po hektru vinograda. S obzirom da se bolest ne može liječiti, jedina opcija i dalje je sprječavanje. Ovim putem bi htjeli pozvati sve poljoprivrednike, pogotovo vinogradare koji imaju u posjedu vinovu lozu, da se odazovu na naše edukacije koje održavamo na području cijele županije po pitanju pogotovo zlatne žutice, koja je trenutno najopasnija bolest vinograda kako kod nas, tako i u cijeloj Europi. Održavamo edukacije na raznim mjestima, ovisno gdje se pokaže potreba. Cilj nam je da poljoprivrednici budu u stanju na svojim vinovim lozama, kojima su oni svakodnevno, prepoznati simptome koja zlatna žutica predstavlja i u slučaju da imaju bilo kakvu sumnju na pojavu, da kontaktiraju nekog iz savjetodavne službe, fitosanitarne inspekcije ili bilo koga od stručnjaka. 23. Međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede ove godine otvorio ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić. Viroexpo 2018. u ovogodišnjem je izdanju ugostio izlagače iz čak 29 zemalja. Uz niz sadržaja u sklopu sajma bila su održana i stručna predavanja iz gospodarstva i poljoprivrede, a samo dio onoga što su posjetitelji na sajmu mogli vidjeti donosimo vam upravo sada. Najveći problem na ovom sajmu je kako pronaći mjesto za još onog jednog izlagača više koji želi doći na ovaj sajam. I zapravo je ovo sajam koji uz sve ostale druge sajmove u Hrvatskoj zasigurno doprinosi i boljem i kvalitetnijim gospodarskim kretanjima u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ovaj sajam je i nagovještaj pozitivnijih kretanja u hrvatskoj poljoprivredi. Zapravo velika većina naših izlagača i dolazi iz sektora poljoprivrede i to mi daje za pravo da postoji određena nada da stvari u poljoprivredi idu bolje. Novac ima dovoljno u fondovima koji financiraju poljoprivredu, plaćamo poticaje na vrijeme, donosimo zakone koji idu na korist hrvatskog poljoprivrednika, obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva i ono što ja osobno mislim da je najbitnije, konačno hrvatski seljak i hrvatski poljoprivrednik u ministarstvu i u ministru i u državnim tajnicima i u pomoćnicima ima prijatelje, ima širom otvorena vrata, može reći što ga muči, ima ljude koji će mu pokušati te probleme riješiti. Vjerujem da Đakovo doista ima što pokazati i u onom gospodarskom, ali i onom turističkom smislu. Da, evo, dobro ste primijetili. Danas smo ovdje na 23. Viro Expo, grad Đakovo zajedno sa državnom agencijom lipicanaca Đakovo Lipik. Predstavljamo grad Đakovo i kao destinaciju, ali i sve ono što grad zapravo nudi. Ovdje smo zajedno i u suradnji sa udrugom kulinara Đakovo. Ovdje znači su i proizvodi naše srednje strukovne škole iz grada Đakova sa svojim posebnim proizvodima, ministar Ana Perić iz Viškovaca, te Perjera Protex koji se bave znači proizvodnjom jastuka i posteljine od perja. Bitno nam je što smo danas na Viroexpu,
kako je u samom otvorenju ovoga sajma rečeno, jedan od najvećih, ako ne i najveći, najveća manifestacija ovakvog tipa u istočnoj Hrvatskoj. Zapravo kad vidimo šta, kako je ekipa ovdje iz grada Virovitice i Virovitičko-podravske županije praktički iz ničega napravila veliku stvar, to i nama daje ohrabrenje zapravo da se odvažimo na nekakve jače i izazovnije poduhvate. Trebamo samo vjerovati u sebe i mislim da neće biti problema za buduće. Ovo je Viro Expo je baš jedna zgodna prilika da se pokaže i državna ergela Đakovo i Lipik je u suradnji sa našim gradom Đakovom i gradovima Lipikom. Znači, ergela je prisutna u dva grada, tako smo i složili zgodno štand da budu oba dva grada, a jasno ergela u sredini. Ovo nam nije prvi puta, mi smo bili prošle godine ovdje. Poučeni iskustvom da nam je prošle godine bilo dobro i da je dobra prezentacija ergele, odlučili smo i ove godine i mislim da ćemo do svih narednih godina biti prisutni na ovom sajmu. Vjerujem da sve slavonske županije računaju na turizam, a kada pričamo o turizmu, onda sigurno je ergela jedno od mjesta koje sigurno treba posjetiti. Apsolutno, državna ergela Đakovo i Lipik je državna, em se nalazi u srcu Slavonije. Stvarno je jedna od najboljih destinacija koje može srce Slavonije ponuditi u onom turističkom obliku. Ergela je onako u sredu grada Đakova koja nudi i konje i jahanje i predstave, da ne kažem da imamo već brendirani božićni bal, imamo Svetog Huberta, tako da svi oni koji prate državnu ergelu i koji uopće prate nekakva događanja znaju da je ergela jedan turistički brend za srce Slavonije. Zašto je ovaj kulin što držite u ruci dobar? Pa zato što je i Đakova, to je Đakovački kulin, udruga kulinara Đakovački kulin. Recite nam recepturu, to je uvijek onako misterija, tajna. Ima li uopće tu neke velike filozofije? Pa tu nema prevelike filozofije. Recepturu možete otići na internet i svako može pročitati što ide u kulin. Međutim, ovdje je nešto posebno, a to je slavonska duša. Trebamo imati slavonsku dušu. Ne možete to napraviti tamo neko iz Istri ili iz Dalmacije. Za kraj razjasnimo nedoumicu, kulin ili kulen? Kod nas, mi smo Ikavci, Đakovo i mi kažemo... Znači, mi kažemo mliko, kažemo dida, a ne kažemo deda. Znači, kažemo kulen, ne kulen. A prvi kulen je proizveden 1923. godine. To su dali naziv u Gavriloviću, ali su bili Vlasi pravoslavne vjeroispovesti još 1923. godine u Gavriloviću. Tako da smo mi ipak ostali dosljedni na i, znači kulen. Firma je recimo novija na tržištu, bavimo se ekološkim proizvodima, odnosno uvozimo ekološke proizvode koji imaju certifikate za ekološku proizvodnju. Imamo gnojiva, sredstva za zaštitu bilja, tu smo iznimno ponosni zato što imamo cijelu paletu sredstava za zaštitu bilja. Možemo doslovno se boriti protiv svih ekonomskih važnih štetnika i bolesti u ekološkoj poljoprivredi, što do sad nije bio slučaj na hrvatskom tržištu. I riječ gnojiva i, i zaštita zapravo se nekako nikako ne povezuju sa ekologijom. Pa zapravo da, ali ekološka proizvodnja je sve samo ne ono što nam Bog da. Često imamo takve, joj pa u ekološkoj se ne tretira, ne tretira se, samo što mi radimo potpuno drugačije. Tko su vaši kupci, prepoznaju li hrvatski poljoprivrednici upravo te ekološke proizvodnje? Pa, gledajte, imamo veliku možda sreću u tome što visoki su poticaji na ekološku proizvodnju. Sve više ljudi koji ulaze upravo u ovu vrstu proizvodnje zato što vide u tome, ovo je jedina vrsta održive proizvodnje. Svako malo vidite iz članaka izlazi, Danska eto postaje sad 100% od sljedeće godine organska zemlja. Dakle, moguće je. Naši kupci su mahom ekološki proizvođači, mi volimo raditi s onim pravim ekološkim proizvođačima koji u tome stvarno vide smisao i žele, naravno. Svoju robu prodaju najčešće na inozemno tržište, što je nama strašno žao, zato što mislimo da i mi bi trebali imati jednu kvalitetnu hranu. Nažalost, ne postoji mreža ekološke hrane u Hrvatskoj, ne postoji u pravilu niti prava proizvodnja. I mislim da bi stvarno bilo vrijeme da se po tom pitanju nešto i napravi, da se naprave nekakva organska proizvodnja gdje bi mi mogli biti jako dobra konkurentna zemlja, inovativna zemlja sa organskom proizvodnjom, jer mislim da to stvarno možemo. Mi smo naučili da možemo, evo, naši kupci to mogu stvarno tvrditi. Od sad se proizvodi već od 1956. godine u Virovitici, u slopu tadašnjeg Pika Virovitice, jednog giganta koji je bio jedan od najjačih na prostoru bivše države. Tvornica kao tvornica se u svim turbulencijama u ovim, ajmo reći, godinama nove Hrvatske zadržala i održala. Recite,
pitam evo što danas proizvodite. Rekli ste ono što odlikuje, zapravo proizvodnju je taj neki prirodan izvorni recept. Svi octovi koji su u tvornici octa Virovitica su prirodni. Od prirodne sirovine svi materijali i repromaterijali kao i ambalaža je od proizvođača iz Hrvatske. Dakle, ništa ne uvozimo. Pokušavamo se probiti čak i na to vanjsko tržište, obzirom se sad u Europskoj uniji pa nema nekakvih tih barijera što se tiče, ne znam, carina, davanja i nečega. To nije baš jednostavno, jer konkurencija kako smo u EU, koliko smo se god proširili prostorno, ali toliko je konkurencija veća. Osječki sajam DOO organizator je 25. Osječkog proljetnog sajma i 19. obrtničkog sajma u Osijeku, koji će se održati od 2. do 4. ožujka 2018. godine u suradnji s Hrvatskom obrtničkom komorom, Obrtničkom komorom Osječko-baranjske županije te Županijskom hrvatskom gospodarskom komorom, a pod pokroviteljstvom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Osječki proljetni sajam, sajam poljoprivrede i prehrane, održava se svake godine u ranom proljetnom terminu na početku novog sjetvenog ciklusa. Cilj mu je promicanje poljoprivredne proizvodnje, proizvoda, usluga i tehnologija u proizvodnji i preradi hrane, jačanje ruralnog razvoja te podrška ukupnom gospodarstvu naše regije. Komparativne prednosti ovog sajma su tematsko određenje sajamske priredbe, uvjeti izlaganja i prodaje, velik broj posjetitelja, tradicija održavanja, mjesto održavanja u središtu poljoprivredne proizvodne regije te profesionalnost u izvedbi i oblikovanju priredbe, zbog čega se sljedeći vikend isplati uputiti prema Osijeku. Stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam na pozornosti i vidimo se i sljedeći tjedan u istom terminu. Uživajte u programu Slavonsko-brodske televizije i ostatak dana.